Dva parkirna mjesta, sala za sastanke, kuhinja, prostor za informatičke radionice, prijemni ured, sanitarni čvor, sve je to na raspolaganju više od 130 oboljelih od mišićne distrofije i više od 170 volontera. No, iako zadovoljan novim prostorom na Punti u Puli, predsjednik društva podsjeća na kronični nedostatak električnih kreveta. Kreveti se jednostavno razvlače po svojoj Istri, stalno ih fali i jedna od većih aktivnosti koje moramo se organizirati, dogovoriti sa gradovima, općinama, sa županijom, da se ti kreveti napokon kupe i da jednostavno da ljudi koji su nepokretni, koji su u krevetu, da imaju zadovoljene sve uvjete koje i potrebuju. Rabljeni električni kreveti koštaju od 4000 kuna na više, odnosno do 15 ili 20 tisuća kuna, a u Istri ih je u ovom trenutku potrebno 100. Ne samo da leže u njima, nego da u njih uđu, jer kad se stave na noge mogu presjesti na njih. Drugo, mogu podizati uzglavlje, mogu podizati noge, mogu gledati televiziju iz određenog položaja, upravljati tim daljinskim upravljačem, što znači puno, puno su udobniji, a svakako i naravno ti madraci koji uz njih idu ugodniji su za ležanje. Osobe s mišićnom distrofijom mogu se na električnom krevetu i okretati bez pomagača, a osim kreveta potrebna je i dizalica. Da naprave transfer iz kreveta na kolica, iz kolica na toalet, iz kolica u automobil, iz kolica možda na stolicu i slično. Na taj način kralježnicu čuvaju i asistenti, odnosno obitelj i ostali pomagači osoba s mišićnom distrofijom. Cijena dizalica u prosjeku iznosi 9000 kuna. U ovakvim bi prostorima, ističe Mirić, trebali postojati uređaji za aktivno i pasivno razgibavanje. A za 4500 članova udruga koje okupljaju osobe s mišićnom distrofijom u Hrvatskoj, nužni su i uređaji koji potpomažu noćnu ventilaciju kako bi se spriječile noćne apneje, a olakšalo dnevno disanje. U konačnici, takvi uređaji smanjuju smrtnost oboljelih, čuvajući srce i pluća.